Linda, čula sam za knjigu Glagoljična i ćirilična tabla za dicu iz 1561. Možeš li mi reći nešto više o njoj? Naravno, Saro. Glagoljična i ćirilična tabla za dicu dvije su početnice tiskane 1561. godine u Urahu blizu Tübingena, kao dio protestantskog programa izdavanja knjiga za južnoslavenske zemlje. Njihova svrha bila je pomoći svima koji žele naučiti glagoljicu ili ćirilicu, kako bi mogli čitati knjige iz hrvatskog protestantskog kruga. U nastavku njihova naslova zabilježeno je, citiram, da su jedne malahne knjižice iz kih se ta mlada predraga dica tere priprosti ljudi s glagolskim i slomi čtati uče. U kontekstu hrvatsko-glagolske početničke tradicije zauzimaju 3. mjesto na vremenskoj ljestvici, a nerijetko se nazivaju i pater nostre abecedarijima, po najpoznatijoj molitvi koja se nalazila u njima. Zanimljivo. A tko je bio odgovoran za tiskanje tih početnica? Glavni krivci za nastanak ovih izdanja bili su Stipan Konzul, Istranin i Antun Dalmatin, obojica hrvatski protestantski pisci, ali i vrsni poznavatelji glagoljične i ćirilične pismenosti. Oni su surađivali s Primožem Trubarom, slovenskim reformatorom koji je ponio titulu oca slovenske književnosti i baronom Ivanom Ungnadom, bivšim zemaljskim kapetanom Štajerske i hrvatsko-slavonske vojne granice u službi Ferdinanda I, koji je financijski podržavao tiskaru u Urahu. A zašto su odlučili tiskati knjige na oba pisma, glagoljici i ćirilici, ali uz njih čak i na latinici? Cilj im je bio širiti protestantizam u svim južnoslavenskim krajevima, pa su smatrali važnim ponuditi vjerske tekstove na pismima koja su bila u aktivnoj uporabi među tim narodima. A također, željeli su da novi oblik kršćanske vjere bude dostupan svima na njima najprihvatljivijem jeziku i pismu. Poznati su i kao podupiratelji narodnog, to jest pučkoga jezika u svojim prijevodima i knjigama. Kako su izgledale te početnice? Što su sadržavale? Obje početnice imale su sličnu strukturu. Nakon uvodnog teksta slijedila je azbuka u 4 inačice, zatim tablica za slaganje slogova, poput kombinacija samoglasnika i suglasnika. Nakon toga u glagoljičnoj verziji dolazila su imena poput Adam, Abramo, Anton, dok je u ćiriličnoj verziji bio tekst u skladu sa starim azbučnim molitvama. Obje su završavale s 10 zapovjedi, vjerovanjem, očenašem i drugim molitvama za različite prigode, poput ustajanja, lijeganja i sl. Spomenula si da su ove početnice bile dio šireg protestantskog programa. Koje su još knjige tiskane u toj tiskari? Osim ovih početnica, tiskara u Urahu objavila je i druge značajne knjige poput katekizma i prvog Novog zavjeta na hrvatskom jeziku, na glagoljičnom, poslije i ćiriličnom pismu. Prvi i drugi del Novog testamenta 1562. i 1563. godine pisan glagoljicom, te Novi testament pisan 1563. ćirilicom. Ukupno je u toj tiskari od 1561. godine do 1565. objavljeno najmanje 37 različitih dijela na glagoljici, ćirilici, latinici, hrvatskom i talijanskom jeziku. Kako su ove knjige utjecale na hrvatski jezik i kulturu? Ove knjige značajno su pridonijele razvoju hrvatske pismenosti i kulture. One su omogućile širenje vjerskih i obrazovnih sadržaja na narodnom jeziku i pismu, što je bilo ključno za očuvanje i razvoj hrvatskog identiteta. Također, utjecale su na kasnije književne i jezične standarde u Hrvatskoj. Postoje li danas sačuvani primjerci ovih početnica? Da, jako su rijetki. Zbog njihove važnosti ove su početnice 2 put pretiskane, 1959. i 1986. godine, kako bi bile dostupnije istraživačima i javnosti.